Glavna turistička sezona na slunjskom području donijela je dobre financijske rezultate. To ipak ne znači da su naturalni fizički pokazatelji onakve kakve su trebali biti. Takav zaključak i zato jer je ovogodišnja predsezona donijela iznimno dobre pokazatelje broja posjetitelja. Glavna sezona tu kod nas u gradu Slunju je malo podbacila, pogotovo srpanj. Međutim, predsezona nam je bila vrlo uspješna, tu smo bilježili jako veliki broj porasta dolazaka i noćenja gostiju, do 1.7. čak 12% u porast broja dolazaka i 14% broja noćenja. I onda je srpanj malo podbacio, kolovoz je bio negdje na razini prošle godine, stoga da smo dalje, bez obzira na taj mali pad u glavnoj sezoni, ipak u plusu. Porast broja noćenja u Slunju do početka listopada, odnosno u glavnoj sezoni, bio je 4%. Veći je i broj posjetitelja u Deničarskom naselju Rastokama, sve veći je interes za Slunj ne samo u europskim državama, već i u Kini, Koreji i drugima. U sklopu projekta Tajne vode je i infrastruktura koja će omogućiti prihvat povećanog broja gostiju. U sklopu toga projekta je obnova mosta Svetoga Ivana na ulazu u Rastoke, ali i izgradnja novih. Nakon što se taj most Sveti Ivan obnovi, onda ide izgradnja novog mosta na rijeci Korani, znači to je u donjem dijelu Rastoka, koji će ići preko rijeke Korane, te zajedno sa tom šetnicom ispod Slapova napraviti jednu kružnu priču koju trenutno nemamo u Rastokama. Novi turistički adut Slunja su restoran Ambar, u sklopu kojega će biti i smještajni kapaciteti, ali i obnovljeni stari grad Slovin, odnosno Slunj. Na početku ovogodišnje sezone slunjski turistički djelatnici pribojavali su se manjka radne snage. Nažalost, falilo je dosta radne snage, međutim, evo, naši ugostitelji sva sreća su se snašli, čak smo morali uvoziti nešto radne snage iz tu susjedne Bosne i Hercegovine i tako još nekih zemalja tu u susjedstvu, tako da to je problem u cijeloj državi, mislim, to nije samo problem naš ovdje, tako da, evo, nadamo se da će nekako ta politika prije svega tu pridonijeti više ostanku naših radno sposobnih ljudi i da će napokon to gospodarstvo i ekonomija procvatati onako kako to želimo. U Slunju očekuju da će i promjene koje donosi zakon što regulira status turističkih zajednica pridonijeti boljem poslovanju te grane privređivanja. Naime, turističke zajednice poput ove grada Slunja nezaobilazne su u organizaciji i promociji djelatnosti. S druge strane, ne samo u Karlovačkoj županiji, brojne su turističke zajednice koje djeluju tek na papiru i osnovane su radi ispunjavanja formalnosti.